Pozdrav, ja sam Nev inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti BMW X3 iz 2019. godine sa pređenih 125.000 km. Vozilo je X-Drive, znači pogon na sva četiri kotača. Dolazi u jako bogatom paketu opreme te je uredno servisiran u ovlaštenom servisu. Od opreme bi vam izdvojio prednja LED svjetlora, naravno senzori za parking, prednja svjetlora za maglu, također u vjetrobranskom staklu imate i dvije kamere, ove predivne M aluminijske naprotke, tonirana stakla, krovni nosači, stražnja LED svjetlora, te stražni senzori za parking. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje oraka, te nam ne pokazuje nikakva odstupanja, sve je uredno do 180 mikrona, što je i sama tvornica propisala. Evo, prtljažnik je električni, također se zatvara električnim, znači na gumb se zatvori. Također ovdje imate i mrežicu i sve ostale stvari što su potrebne. Naravno, stražnja klupa vam je preklopna, te ovdje na gumb se i zatvara. Stvarno sve u predivnom stanju. Dolazi vam sa naslonom za ruke i cup holderima. Ovdje imate individualni klima uređaj, zapravo treću zonu. Stvarno sve u predivnom stanju. Također vozilo je ispitano dijagnostičkim uređajem, te nam ne pokazuje nikakve greške. Sve je lijepo uredno zeleno svijetli, stvarno za svaku pohvalu. A i bilo je i za očekivati za ovako uredno vozilo da tako i bude. Evo, budem vam i upalio vozilo pa da čujete kako lijepo pali i radi. Stvarno pali odlično, kako bi ljudi iz naroda rekli, pali ko mina. Također imate GPS i svu ostalu multimediju što vam je potrebno. Naravno, modovi vožnje, Sport, Comfort, Eco Pro i sve ostale stvari koje su vam potrebne. Dvozonska je naprijed automatska klima. Naravno, ovdje za start i stop se može isključiti, kožom presvučen upravljač, znači imate i pedalice F1 za mijenjanje manualno, brzina, tempomat, također podešavanje brzine i sve ostale, i sve ostale stvari koje su potrebne, automatska svjetla, sva četiri električna podizača, te električno sklapanje retrovizora. Evo ga. Također i za mrtvi kut imate. Stvarno predivno vozilo. Sigurno s ovakvim vozilom nećete požaliti. Jako lijepo sve servisirano. Stvarno moja preporuka. Jako lijepo vozilo izgleda. I vozilo će biti već danas u